to što rade kod nas, to nikako nije dobro. Nikako nije dobro, jer prije nekoliko godina izašao je popis, sada se nadovežem na to što se s Marko isto hrvatski branitelj, izašao je popis od 341 branitelja za kojeg je Srbija napisala tjeralicu. Ja sam taj popis prije možda mjesec dana, možda malo manje, objavio. Međutim, prema informacijama koje sam dobio, ne pitajte kako i na koji način, jer moram zaštititi jednostavno te osobe preko kojih sam to dobio. Postoji popis od nekoliko desetaka tisuća branitelja koje Srbija ima i koji su uredno poslani na granične prijelaze, znači sa Hrvatskom. Znači, preporučam da niko ko ima jedan dan sudjelovanja u Domovinskom ratu neka ne ide preko, da ne bi završio kao Veljko Marić i kao drugi branitelji za koje se ne zna, a eno ih i u Glini i ko zna kuda, neka ne idu nikuda jer stvari nisu nimalo bezazlene. Nimalo nisu bezazlene, pogotovo za branitelje. A još bih napomenuo jednu stvar, to je počela možda prije 2-3 godine. Ja sam nešto bio cunjao po internetu i naišao sam na podatak da, to sam opisao u knjizi, da svakog dana umire ili se ubija 6 branitelja dnevno. Znači od 1991. godine do danas, zadnja cifra koju sam stavio na, to je bilo ima već par mjeseci, sad sam morao to malo osvježiti, bila je cifra 51.840. A današnja cifra je to negdje oko 56.000 i ta brojka stalno raste. A mene interesira jedna stvar, na koji način i zbog čega, konkretno sada ću navesti primjer u Savska 66, što sam isto pisao u knjizi, kada je počela Savska 66 zbog Freda Matića, Glavaševića i Nađ, kada je počeo taj prosvjed, od početka prosvjeda do kraja, 30 branitelja je diglo ruku na sebe. Nevenka Topalušić je umrla na stubištu, to su posljedice Svetog specijalnog rata. Specijalni rat, on djeluje, svi ga mi osjećamo, niko nije imun na to. Niko nije imun na to. Ako imate nekakve promjene raspoloženja, to su jednostavno, danas je ok, sutra kad se ustaneš glava, boli, ne znam nija što, to su te stvari koje, jer mozak radi non stop, on propituje, postavlja pitanje, dolazi do odgovora i kad ti nisi svjestan o čemu postavljaš pitanja, onda se to manifestira na sasvim drugi način, ili depresijom, ili glavoboljom, ili bijegom u alkohol, ili bijegom u droge, ili ne znam, odeš iz Hrvatske na kraju krajeva, jer vidiš da ti ne paše. Eto, to nisu nuspojave, to su ozbiljne stvari i ja sam pokušao prije neki dan doći do jednog psihijatra koji je potpuno na strani branitelja, pisao sam mu mail, čekam da mi vrati, da mi da odgovor, gdje sam ja njemu predložio da mi da neki savjet ili bilo što, odvjetnika već imam i ja ću se usuditi podignuti tužbu, ali uz psihijatra i psihologa koji mogu potvrditi to da se protiv branitelja u Savskoj 66 vodio nemil, to ne samo tamo, već diljem Hrvatske, znači od svih mogućih uhljeba, kako bih rekao, lažnih invalida, od komunista, četnika u policiji, četnika u državnim institucijama se vodio taj nemilosrdni specijalni rat protiv branitelja i ne samo branitelja, već, kažem, ponavljam, od malog djeteta pa do onog starca od 90 godina. Ako budem to uspio, čuće se pokriće kao bomba, ako ne budem uspio, vjerojatno će biti zbog nekih financijskih zapreka, ali kažem, to mi je želja, jer postoji jedna stvar, gledao sam jedan video, gledali ste ga i vi sigurno na internetu, kada za Dan državnosti tamo u Americi, sad ne znam, ne vidim sad koji je, oni su Amerikanci, ali hoću reći primjer,
Izašao je ratni vojni veteran iz Drugog svjetskog rata sa ordenjem, imao je bradicu, beretku, uredno opeglan i sve to, a iz ulicu je bio, išao je maraton. Svaki maratonac koji je prolazio pored njega, kad ga je vidio na ulici, prišao je, pružio mu je ruku i nastavio trčati. To se kod nas ne može dogoditi. Kod nas su branitelji ispljuvani na sve moguće načine, omalovažavani i ovo što se dogodilo u Savskoj 66, ta samoubojstva 30 branitelja i smrt Nevegne Topalušić u jednoj američkoj vojsci, da tako nešto se dogodi ratnim veteranima iz Iraka ili Afganistana ili nebitno sad, bilo kojeg drugog bojišta, ja mislim da bi neko dobro to zaglavio robiju ili možda čak i smrtnu kaznu. Evo, to sam htio reći, ništa više ne bih govorio, reakcije na knjige su dobre, bilo je preko 6000 pregleda i skidanja, skida se i dalje, čita se i dalje, ljudi se javljaju, eto, to je bilo sve što sam htio kazati. Nemojte zamjeriti, ovo mi je prvo predstavljanje knjige, malo sam i uzbuđen zbog svega toga jer vidim drage mi ljude, draga lica ovdje sa kojima sam i odrastao i sa kojima sam išao u školu i tako i družio se. Drago mi je da ste tu, hvala vam što ste došli i evo, uživajte! Cibali je ušla prvo i... Cibali!